poniznost i zajedništvo, poštovanje svima, ali i samopouzdanje i vjera u svoje sposobnosti, prihvaćanje izazova, kontroliranje rizika, preuzimanje odgovornosti i samopozitiva. To su vrijednosti kojima je Zlatko Dalić sa svojim nogometašima stigao na vrh svijeta. Evo ga i u presici s Biljanom Pavlović. Dobra vam večer. Dobro nam došli. Dobrodošli poštovani gledatelji u Presicu. Vi i vaš i naš cijenjeni gost Zlatko Dalić. Ovaj uvod uopće nije bio ni potreban. Ostanite s nama do kraja emisije. Gospodine Daliću, dobro vam večer, dobro nam došli. Dobro večer i hvala na pozivu. Hvala vama, doista jedan dug dan za vas, mogu reći za našu ekipu, ali evo ipak nećemo odustati. Pa bio je dugačak dan, ali je bio lijepi dan. Zaista je bilo veličanstveno u Vinkovcima i mislim da smo svi sretni zbog ovoga događaja, što je bilo i kako je bilo, i zaista nemao pravo se žaliti. Da, upravo tako. Riječ je, moramo našim gledateljima reći, o predstavljanju vaše knjige Rusija naših snova. Doista ovo je četvrto predstavljanje i veliki interes. Nije samo u pitanju knjiga. Pa nije u pitanju samo knjiga. Ona je jedan povod, ona je jedna simbolika ovoga svega, sad da ne zaboravimo tu našu Rusiju, ne zaboravimo taj uspjeh. Knjiga je pisani trag svega toga što se dešavalo, ali mislim da je još veća bit ovoga predstavljanja jedno zajedništvo koje se širi, puno ljudi koji dođe. Ovo u Vinkovcima bilo je možda najbrojnija promocija. Toliko ljudi, nekako se vratimo u ono ljeto, u ono vrijeme kad smo svi skupa se veseli, radovali i vratimo te stare uspomene. Mislim da je nešto prelijepo i da ovo ipak moramo držati do ovoga i ne prestajati s ovim. Strpljivo ste potpisivali knjigu puna dva sata. Nije to samo u Vinkovcima, svugdje je tako gdje god se pojavite. Iskreno rečeno, kako izdržavate? Pa rekao sam već prije i to ću vam ponoviti, kad javim toliki broj ljudi, i malih i velikih i odraslih i djece koji čekaju u redu, koji hoće sliku, koji hoće potpis, ja nemam pravo se žaliti, nemam pravo biti umoran, jer oni očekuju od mene to. Nije lako biti tih dva sata okupiran, ali to je najmanje što ja mogu učiniti za ove ljude. Jer oni su pokazali toliko ljubavi, toliko emocija, toliko strasti za hrvatsku reprezentaciju da mi jednostavno moramo to njima udovoljiti. I vesele me ovakve promocije, ovakva okupljanja, jer ono što je još važnije bilo toga našega srebra, bile to zajedništvo, bile su to emocije, evo, koje se kroz ove promocije nastavljaju. I bile su poruke koje ste vi slali i tada iz Rusije i sada poslije i evo sad u vrijeme dok predstavljate ovu knjigu. To su poruke koje, možemo reći da se i ponavljaju, ali se jednako slušaju. Pa točno, nekako govorimo stalno da smo mi napravili jedan sjaj rezultat u Rusiji, ali on je plod jednog zajedništva, jedne vjere, ustrajnosti, upornosti i hrabrosti naših igrača, jer moramo biti jasni i dati si reći ono što sam već puno puta ponovio. Oni su najzaslužni za najveći uspjeh hrvatskog nogometa. Oni su pokazali da se može napraviti nešto ako se vjeruje. Oni su bili ti koji su bili hrabri, koji su vjerovali, koji su bili ponizni i ostvarili povijesan rezultat hrvatskog nogometa i učinili nas sve Hrvate sretnim i ponosnim ovog ljeta. Krenut ćemo onda nekako od knjige prema onom što se ljetos događalo, s obzirom da je knjiga sada, kako ste sami rekli, samo nastavak svega toga. Jeste li sve ispričali u toj knjizi? Pa dobro, nismo baš išli do najsitnijih detalja, ali uglavnom ono obuhvaća sve ono od kad sam ja postao izbornik pa do dočeka, veličanstvenih dočeka u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. Ona govori o tom periodu i htjeli smo kroz taj jedan pisani zapis ostaviti taj trag. Naša memorija je obično kratka i mi zaboravimo brzo sve što se desi i taj naš uspjeh. Ali eto, kroz tu knjigu će i mlađe generacije koje dolaze, koje su rođene možda poslije Domovinskog rata, imati jedan putokaz da se može napraviti rezultat, da se može uspjeti u životu ako se vjeruje, ako si zajedno, ako imaš jednu hrabrost, jednu upornost. I bili bi zaista sretni da
bude dobra pouka iz te knjige. Nekad se i najčešće se knjige zapravo pišu s nekim vremenskim odmakom, pa onda možda su i neka razmišljanja drugačija. Pa dobro, ona je došla odmah nakon svjetskog prvenstva jako brzo. Prva ideja meni se nije svidjela, nisam bio za to, ali sam shvatio da moramo nešto napraviti i napravili smo tu knjigu baš u najljepše vrijeme, najbolje vrijeme, adventsko vrijeme prije Božića, da bude i kao poklon i da bude sjećanje na ljeto i da ponovo probudimo tu pozitivu, to zajedništvo. Knjiga se zove Rusija naših snova. Je li vi nekad pomislite da ćete se probuditi iz toga sna? Da on stvarno i nije stvarnost. Pa vjerujte mi da još uvijek ja nisam do kraja svjestan što smo mi napravili, što smo mi učinili, što je to sve bilo. Mi jesmo mala zemlja, ali su naši snovi jako veliki. I evo, ove godine su snovi postali stvarnost. Vjerojatno nam nikad neće biti do kraja jasno što smo postigli. Ovaj osjećaj koji ja imam osobno neće nikad proći i to će trajati vječno. Ovaj ponos, ova sreća i nakon ovoga mi možemo i napraviti neke loše rezultate, ali nam nitko ne može to u Rusiju, ovo srebro, titul viceprvaka svijeta i to sve što je bilo tijekom ljeta. Rezultat je jedno i on svakako zadivljuje, ali s druge strane kad se sjetimo kako i na koji način ste vi postali izbornik, isto je tako specifično i mislim gotovo je bilo nekako nevjerojatno i puno je onih koji su pitali tko je sad taj Zlatko Dalić, pa eto, hoće li ga samljeti? Baš se tako poklopilo da sam ja bio u tom trenutku slobodan, Hrvatska je trebala izbornika i pao izbor na mene, možda u tom trenutku to je bila hrabra odluka predsjednika Saveza Davora Šukera i ostalih koji vode Savez, ali eto, mene je dopala ta čast. Nije to u tom trenutku bila baš sjajna situacija i nekakva ugodna situacija, ali ja sam uvijek vjerovao u sebe, vjerovao sam u hrvatsku reprezentaciju i to je bio moj san. Jednog dana budem izbornik i kad se ta šansa ukazala nisam imao pravo to odbiti, nisam imao pravo nekako drugačije razmišljati. To je onda i vaša hrabrost bila? Pa točno, ali nisam razmišljao posljedicama mogućima, što ako izgubimo, što ako pobijedimo, što ako ispadnemo, onda bi ta moja karijera izbornika trajala vrlo kratko, samo tu jednu utakmicu. Ali nisam to tako gledao, gledao sam pozitivno, vjerovao sam i zato je na kraju to sve skupa tako ispalo. Da smo se složili, uklopili s igračima, napravili jednu lijepu sinergiju svih nas, dobili podršku svih navijača i jednostavno to je išlo svojim tijekom, korak po korak, utakmica po utakmica i do finala u Moskvi. Jeste li ikad doznali tko vas se prvi sjetio? Pa na toj sjednici njihovom razgovoru moj prijatelj Robert Markulin iz Koprivnice je predložio moje ime za izbornika. Onda su bili ti trajni razgovori, ponovo su me zvali sutra ujutro, rekli mi da jesam spreman, jesam, dolazim, idemo na put. Jeste spavali tu noć? Pa nisam bio puno opterećen s time, jednostavno to se tako desilo i čekao sam taj poziv, on je uslijedio i nisam dvojio ni sekunde, odmah se uputio prema Zagrebu, naravno mu prihvatio ekipu, evo kasnije to se ostalo povijest. Mnogi će reći i oni koji možda manje su pratili nogome da ste došli iz vedra neba na to mjesto, međutim nije baš vaš lagan put ni bio. Bili ste igrač, bili ste uspješan trener, ali ne ovdje u Hrvatskoj toliko poznati i onda evo to je sve ono rezultiralo na kraju krajeva da ste se i izgradili kao trener. Pa nisam ja došao iz vedra neba, možda tako je to izgledalo. Zato kažem, ali moj da. Put je bio baš onakav kakav treba biti. Ja sam krenuo 2005. godine kao trener, bio 4 godine u Hrvatskoj radio, onda sam bio u Albaniji godinu dana, pa ponovo u Hrvatskoj, otišao u Aziju 2010. godine i znači 12 godina sam radio u kontinuitetu posao, nisam pauzirao, nisam bio bez posla. I išao sam korak po korak, stepenicu po stepenicu. I s rezultatima? Dohvatio u Aziji 3 puta titulu najboljeg trenera u državi, 6 trofeja, igrao polufinal Azijske lige prvaka, igrao final Azijske lige prvaka, imao sam dat rezultat i ono kako treba, moja karijera išla u tom pravcu i nakon 12 godina sam postao izbornik Hrvatske nogometne reprezentacije. Baš u poglavlju jedne knjige
jedno se pogleda zove zašto baš ja, dragi Bog, zašto baš ja. A eto, dragi Bog me je nagradio za svu moju strpljivost, svu moju upornost, sam moj rad, pošteni rad i hrabar rad, da mi je dao da vodim hrvatsku reprezentaciju. Kakva je razlika u osjećajima kad vodite hrvatsku reprezentaciju i kad ste trener drugim igračima? Ima li razlika? Je li isti žar? Pa to se ne može usporediti kad vodiš svoju reprezentaciju, svoju državu. To su emocije koje čovjek jednostavno ima u sebi, doživljava ih sasvim drugačije nego kad se izbori nekoga kluba. Iako i tad postoje emocije, postoji strast, ali ja mogu nakon ovoga posla biti izbornik Brazila ili voditi Barcelonu, ali nikad se ništa ne može usporediti s ovim poslom koji radim sada sa izbornikom hrvatske nogometne reprezentacije. To će biti moj najljepši, najdraži posao u mojoj karijeri. Odbili ste brojne, kako mi to novinari volimo reći, nemoralne financijske ponude. Nije to baš jednostavna odluka? Pa moja odluka je takva, meni i moje obitelji, da jednostavno ostanem u Hrvatskoj. 7 godina sam bio vani, bez Božića, bez Nove godine, bez obitelji, bez mora. Radio i sad vrijeme je da malo uživam u ovome svemu u Hrvatskoj. Živim najljepše dane svoje sportske karijere, uživam u Hrvatskoj, uživam u svim ovim događanjima. Malo je to naporno, ali to je jednostavno užitak. I ja sam se dosta mučio, patio, sad ljudi ok, možda komentiraju moju situaciju, a lako je njemu izbornike, ali nitko ne pita o mojoj situaciji prije 8 godina kad sam otišao u Saudijsku Arabiju, u pustinju, radio, tad nitko nije pitao za mene. Nitko nije obazio se na mene, moju obitelj, da li imamo, da li smo jeste li zajedno na kraju. I što se dešava. Ali evo sad, moj osjećaj je tako da ostanem tu. Nisam mišljao novcima ponovno, bila je zaista sjajna zadnja ponuda iz Kine koja ono nitko normalno ne bi odbio. Eto, ja sam je odbio. Pa i tako niste normalni, jel? Mislim naravno da. Na ono što valjda se sve događalo. Nisam pogriješio, mislim da možemo napraviti još rezultat sa hrvatskom reprezentacijom, pokušat ćemo, a onda ćemo skoro vrijeme vidjeti što i kako dalje. Da. Gospodine Daliću, kratko ću vas vratiti u one igračke dane, malo u mladost. Moram, s obzirom da je ovo Plava vinkovačka televizija, spomenuti Vinkovaca, spomenuti vašu igru u Vinkovcima, tadašnji Dinamo, vaše možda kolege s kojima ste igrali i evo na promociji ove knjige smo baš smo rekli koliko je puno zapravo uspješnih i izbornika i igrača igralo ovdje u gradu na Bosutu. Nismo Stanka Mršića spomenula, a vi ćete sad ostale. Točno, puno je tih igrača i ljudi, teško je sve nabrojiti, pa da nekoga ne pogriješimo, da stavimo, da bilo bi šteta. Ali ja sam došao tu 86. godine, dakle prije 32 godine na posudu iz Kajduka, sa nekolicinom mladih igrača, Jerkanom, Štincom, Kneževićem, Biogradlja, Miljašević, Kemec, to je bilo ta mladi igrači. Upali smo u jednu sjajnu generaciju Dinama sa Davorom Čopom, Budinčevićem, Borovnicom, Bogdanom, Dručevićem, Vitkovićem, Tunjićem, Lušićem, Zahirovićem, Uroševićem. To su bili sve igrači koji su u to vrijeme igrali, bili su u prvome timu, mi smo bili mladi, slagali smo dobro momčad, trener je bio gospodin Martin Novoselac, pola godine nakon toga je trener bio Đama Marković. I ja sam imao lijepih godina u Vinkovcima, uživao sam tu, to je bio početak jedne moje nogometne karijere kao igrača. Tako da se ja tih trenutaka jako lijepo i rado sjetim. I danas mi je bilo baš zadovoljstvo vidjeti sve te ljude, moje bivše suigrače s toga vremena. Tako da to su lijepe emocije i čovjek mora biti sretan kad negdje dođe, pa ga ljudi očekuju dobrodošlicom i da se sjećaš kao dobar gost. Danas smo rekli kako je zapravo puno uspješnih sportskih i djelatnika, trenera, i Ivo Šušak i Dražen Jerković i koga smo još sve spominjali, koji su evo isto tako dio svoje karijere odradili ovdje. Pa ja sam malo iznenađen kada je gospodin Čeotvo rekao ko je sve bio u Vinkovcima, da su bili tu i mnogi izbornici, Oto Barić, Ivo Barić, Šušak, da, Dražen da. Jerković, Igor Štimac, Martin Novoselac, da su oni vodili Dinamo Vinkovce ili Cibaliju kasnije. I zaista jedna sjajna povijest i šteta, rekao sam da se Cibali mora vrati u prvu ligu jer se odio kako ima povijest i kakvu reputaciju, koliko igrača dala. 100 godina je kluba. I 100 godina kluba i koliko igrača je izašlo iz Vinkovaca i igralo za Hrvatsku, kazali za reprezentaciju, nešto sjajno i baš sam nas bio fasciniran tim podatkom.
kad su se prisvetili na Broliku je bilo tu. Da. Vratit ćemo se mi evo onda nogometu ove 2018. 19. Stalno spominjete pozitivu, spominjete sve brojne ljude koji su susretljivi, dobronamjerni. Ima i onih sigurno zločesti, ima onih zavidnih. Kako se s njima nosite? Jednostavno ja gledam na sve pozitivno i ne želim se uopće baviti s tim drugim stvarima i razmišljati negativno. Ima, nažalost, kod nas ljudi koji nas vuku u krivome smjeru, koji se ujutro probude i već imaju u glavi kombinacija kako napraviti nekakvu spačku nekome, kako nekoga negdje prozvati, kako nešto napisati negativno, kako govoriti samo o negativi. I ja to ne želim uopće slušati, niti komentirati i to me ne zanima. Gledam samo pozitivno i to jedno pravi način, pravi put se nešto napravi. Ako vi gledate negativno, ako vi tako razmišljate, onda ne možete očekivati od dragog Boga da vam da nešto. A da će vam ono što vi služujete, a služujete ono što druga mislite. I ja sam na to osjetljiv i ja sam volim biti pozitivan, volim pomoći ljudima. I ja napravim grešku, ja pogriješim kao i svi drugi, ali nastavim tih svojih greška izvući pouke i nastavim to svojom pozitivom prenijeti to na druge ljude. I to smo i uspjeli s reprezentacijom, da su ti dečki napravili Hrvatsku i pozitivnom, i sretnom, i uspješnom. I oni su uspjeli preokrenuti Hrvatsku u tih mjesec dana i oni su prisilili da cijeli svijet navija za njih. I to je taj pozitivan stav, pozitivan pristup, jer bez te pozitive nema ništa. Mi, nažalost, pozitivnim stvarima dajemo malo pažnje, a negativno jako puno. I to nas je dovodi u situacije kojima jesmo uopćenito u cijelom sistemu. Što ste učinili da su tako proigrali? Znači, svi su oni pojedinačno, sami ste rekli, vrhunski nogometaši. Kad je bio taj, osim pozitive o kojoj govorite, ali ne možete samo, kad je bio nekakav prijelomni trenutak? Pa mi smo od prvog dana tome radili, na toj pozitivi, na tom zajedništvu, na vjeri da mogu nešto napraviti, su strašni i sjajni igrači koji imaju sjajne karijere, koji imaju sjajne sposobnosti. I jednostavno njima je trebalo jedno vjereno pouzdanje da to mogu i čovjek koji im to će dati. Ja sam shvatio da ne mogu da ih učim igrati nogomet, oni ga to rade to sjajno, da moram raditi na drugim stvarima i dao sam im punu podršku, maksimalno povjerenje. Oni su osjetili u meni čovjeka koji im prodaje, koji im može pomoći i jedna bila sinergija svih nas i moga stožera koji je nosio velike zasluge, koji je bio meni velika pomoć, ljudi oko mene, i igrača, i navijača, i to je bilo zaista jedna sjajna sinergija svih nas koja nije mogla govoriti ništa. Jeste li vi osobno tražili istu pomoć od prijatelja, od nekih drugih? Tko vam je bio, evo nekako da kažem, desna ruka, ali možda u sjeni? Pa dobro, ja sam se nisam libio pitati, zvati, tražiti savjet od drugih starijih kolega koji su iskusniji, koji su bili u reprezentaciji, koji su to prošli, da mi kažu što misle, kako misle, ali naravno sam ja odnosio ruke sam. Na osnovu svoga viđenja, na osnovu tih informacija, savjeta, ja sam donosio ruke i mislim da čovjek mora u životu i druge saslušati i posavjetovati se i pitati, jer treba se tako ponašati, ne možeš ti sam znati sve najbolje. Ja sam zove bivše izbornike, gospodina Blaževića i Čačića i Kovača, pitao i što i kako, ja nisam imao iskustva u reprezentaciji kao reprezentacije. Ja sam bio klubski trener, a ovo je nešto sasvim drugo. Tako da mi je to bilo od pomoći, tako sam tu napravio dobru stvar, okružio se ljudima koji su bili u reprezentaciji, koji su bili bivši vatreni i to je sve bilo dio toga cijeloga mozaika. Što im kažete u poluvremenu? Jesu li to nekakve posebne situacije? Naravno, nije isto ako se ide s bodom prednosti, golom ili više, a isto tako ako s negativnim rezultatom. Pa nastojim da smirim situaciju, da ih umirim, da im objasnim neke sitne ili ukratko greške koje su bile tijekom prvoga poluvremena, ali nema se puno vremena vratiti na ono što je bilo. Moram gledati šta se dešava drugog poluvremena, neke stvari preokrenuti ako nisu dobre. Jednostavno umiriti igrače, dakle samopouzdanje. Nema tu svrhe graditi neke negativne analize i ovako je bilo, gotovo što je bilo, moramo se okrenuti drugom problemu i igri.
biti smireni i nastaviti ono što bi, kako bi trebali igrati, na to im ukazati. Po meni je najvažnije da u tom poluvremenu se oni smire, da im se puls spusti, da imaju mirnoću, da znaju da drugo poluvreme moraju izaći spremni, odmorni, a ne da se vraćamo problema iz prvoga poluvremena ako ih je bilo. To je neka moja ideja, da prvih par minuta šutimo, smirimo se, onda damo par savjeta, ali jednostavno nema tu nekih velikih priča i filozofija. Jeste li vi doista tako smireni dok ide utakmica ili samo tako djelujete, uspijete se kontrolirati? Pa dobro, ja sam djelujem smirno i tako nastavim biti. Mislim da moram takav biti da ne bi pre nervozu ili među igrače. Ako sam ja nervozan, ako ja imam negativne reakcije, to se prenese na njih. Oni moraju imati na klupi čovjeka koji je smiren, koji gleda situaciju, koji zna i može svakom trenutku donijeti neku odluku i povući potez. Ako si ti kao trener nervozan, ako imaš borbu sam sa sobom, onda ne možeš donijeti prave odluke. I djelovat ćeš na igrače dosta negativno. Znam da ne mogu puno promijeniti ako ja vičem, galamim, galama je od publike, oni mene ne čuju. Dok ja prenesem neku informaciju, prođe vremena i zato uvijek nastojim biti smiren, koncentriran i da im svojim ponašanjem dam do znanja da i oni moraju biti mirni, da nema nervoze, da nema negativne reakcije, nego koncentracija na utakmicu. Ali nije lako donositi odluke u tome nekom trenutku kad morate napraviti rez, kad je neko vani, događa se nešto što niste planirali, uvesti novoga ili ne, sve su to... Pa dobro, u meni je jedna unutarnja borba koja se ja borim, ali ja to ne pokazujem prema vani. Odluke su uvijek ovisno rezultatu. Ako vi na kraju pobijedite, svaka vaša odluka je dobra. Ako vi u tom se izgubite, onda ni odluke nisu dobre. Nama je na sreću, hvala Bogu, taj rezultat u Rusiji bio uvijek dobar i svaka odluka koju sam ja dobio bila je dobra. I rezultat diktira. Ako je on loš, onda su moje odluke loše. Ako je on dobar, onda nema govora o nekome, o nekim lošim podeljima i šta god napravi za dobro. Jel mislite da je doista uvijek izbornik ili trener, ovisno naravno tko igra, kriv? Pa on je najodgovorniji, ali on nije kriv. Ne igra on, ne odlučuje on nekim detaljima, sekundicama. Ali on je odgovoran, on je složio ekipu, on je izabrao ekipu, iz toga sam ja i rekao, ako si već trener ili izbornik, onda moraš preuzeti odgovornost da sam slažeš ekipu, da sam biraš suradnike, da sam odlučuješ svemu, onda možeš prihvatiti punu odgovornost. Ne može netko drugi tebi dođivati ekipu, dođivati igrače, a ti odgovarati. I to je bio moj postav od prvoga dana. Niste uspjeli to? Ja sam to uspio. Ja sam od prvog dana tako radim od trenerskog posla. Ako sam ja trener, ja odgovaram za ekipu, ja slažem. Jer zašto bi neko drugi mene sugerirao, slagao, a ja odgovaram? Ja to sebi nisam dopustio i tu sam napravio pravu strategiju moje trenerske karijere. Radim sam, odlučujem sam i padam sam. Da. Kad bi mogli ponoviti svjetsko prvenstvo, biste li nešto mijenjali? Biste li nešto drugo učinili? Biste razmišljali o tome? Pa nisam tome puno razmišljao, nemam što promijeniti osim finala. Da, svaka čast. Nemam drugo što promijeniti. Došli smo u finale i tad smo izgubili. Nažalost, po meni nezasluženo. Igrali smo dobro, ali taj penal koji je dosuđen nas je uništio. Nismo više mogli se vratiti u igru i mislim da nije bilo toga penala da mi ne bi tu utakmicu izgubili. Ali eto, desilo se i mi moramo sad to tako prihvatiti, ja tako to prihvatio, nema sad kukanja, nema sad vađanja na suca. To je tako i moramo biti... To je sport, nogomet. Sport i moramo biti zahvali igračima, navijačima, svima. I drago Bogu da je dao to smo i drugom svijetu. Da. Ako izuzmemo sad tu finalnu utakmicu, od ovih drugih koja vam je onako nekako posebna, ili neću reći najdraža, ali drugačija? Ma svaka imala neka svoj poseban značaj. A ako krenemo od početka, Nigerija je bila za mene nekako najvažnija utakmica, jer smo se mi za nju spremali, bila je prva i ona je određivala kako ćemo mi krenuti. I pola godine nakon ždrijeba, sve dok te utakmice, ona je bila u mojoj kući, ručak i večera Nigerija. Kako ćemo, što ćemo, priprema. Onda kad smo dobili Nigeriju, sad je Argentina, sad je Messi, sad je ona najvažnija. Pa smo pobijedili Messija, pa dolazi Island.
ali nekako, ako moram birati, onda najteža, najvažnija i najznačajnija bila je Danska. Ona je došla nakon grupne faze, nakon 9 bodova u grupi i prekratnica. Poraz nas vraća opet u našu normalu, ne valjate ništa, ništa ne vredite, gubitnici ste, a pobjeda otvara vrata uspjeha, vrata povijesti. I to je bila utakmica s kojom smo igrali najteže, najveći pritisak je bio na toj utakmici svima nama, jer ona je bila prekratnica. Jeste li dobivali i pratili reakcije koje dolaze iz Hrvatske? Pa ne u tolikoj mjeri, mislim da još dan danas nisam otvorio sve poruke koje sam dobijao i mailove i sve druge poruke, nije bilo vremena za to. Mi smo znali što dešava u Hrvatskoj, imali smo informacije, pratili smo, a ne u tolikoj mjeri da mi sad se s tim okupirali. Imali smo i važnije stvari, važnijega posla, tako da je bila koncentracija na to, ali znali smo što se dešava. Da. Što vas je posebno možda fasciniralo iz Hrvatske što je do vas došlo? Bila neka situacija, ne znam, spominjali ste video koji ste vam poslali hrvatski vojnici ili tako nešto što je... Bilo je puno tih stvari koje su nas oduševile, impresionirale. Poslije Argentine smo ušli u učionicu, stižu videa cijele Hrvatske, slavlje, cijela Hrvatska se seli, gori, navijaju i puno tih stvari ostavilo traga i na nas pozitivan dojam. Pa prije Danske dolazi poruka Hrvatske vojske, snimljena njihova podrška. Podrška svih strana i bilo bi možda sebično izdvojiti jednu, dvije. Kad cijela Hrvatska s nama živjela, kad cijela Hrvatska uživjela, kad cijela Hrvatska se veselila, slavila, slala poruke pozitive, tako da ne bih htio nikoga posljedno izdvojiti. Da, doček kući, dolazak, teško će se ponoviti taman i da netko postane ili nogomet ili bilo tko prvaci svijeta u takvoj baš euforiji. Daj Bože da Hrvatska bude prvak svijeta u nogometu ili bilo kojem drugom sportu, ali mislim da se ovo neće nikad više ponoviti. Iz razloga što je došlo spontano. Spontano, krenulo je nekako tiho, krenulo je samozatajno. Nigerija, pa ste vi svi gledali u svojoj kući utakmicu sa svojom obitelji, pa niste baš ono ajde. Pa je došla Argentina, pa se skupila možda 2-3 susjeda. Pa došao Island, Danska, pa skupila on možda kvart, da bi na kraju cijela država bila na ulici. I to je bilo to zajedništvo koje je raslo, koje su igrači pokrenuli, koje su igrači gurali, da bi na kraju finale ili taj doček cijela država bila zajedna. I to je dobitak svega toga i to je ono što je ostalo zapamćeno i neopisivo. Daleću, mislite li da se može to prenijeti i na sva ostala područja u Hrvatskoj? Zašto smo onda, znamo put, a opet nismo na tom putu? Interes i novac. Hrvatska je imala najljepše ljeto u svojoj povijesti. Ovo je bio najveći događaj poslije Domovinskog rata. Bili smo 30 dana najljepša, najvažnija, najznačajnija, najbogatija država na svijetu. Svi su živjeli u Hrvatskoj, tako lijepi život, budu se sretni ujutro, niko nije mi se oplaćao kreditu, o problema, nego samo reprezentaciji, navijalo se. I takva bi Hrvatska trebala biti uvijek, jer imamo takav potencijal. A rekao sam malo prije, mi više dajemo pažnje negativnim stvarima nego pozitivnim stvarima i samo nam je u glavi ta negativa. I to što smo mi živjeli, kako smo živjeli, to je bilo nešto fantastično. I nakon svjetskog prvenstva u nogometu, u idućih mjesec dana, smo osvojili 7-8 medalja u veslanju, u jedrenju, u atletici Sandra, u waterpolu, mladi u košarci. Sve na zanosu te Rusije. I evo sad se dešava sa dokumentašima, isto ponavljaju i daj Bože da stigne do kraja, govore korak po korak, ponizni su, strpljivi su, vjeruju u sebe, zajedno su i to je ono što mene veseli, da je taj naš recept se promijenio bar u sportu. A da se taj recept naš promijenio u cijeloj Hrvatskoj, u cijelom društvu, bio bi nam svima puno, puno bolje. Često spominjete tu riječ poniznost. Budimo realni, među igračima su svjetski poznate nogometne zvijezde i nije bilo sigurno lako ni nekakav njihov ego, možda malo, da tako kažem, prizemljiti. Pa on
oni su pokazali sa koliko su oni ljubavi, emocija igra za hrvatsku reprezentaciju, koliko su energije unesli u sve skupa to. I poniznost nije značila da će mi sad nekome kleknuti, propustiti da nas dobije, pobijedi i da se mi predamo. Poniznost značila da budemo skromni u našem uspjehu, da ne poletimo, da ne idemo u euforiju, da nas taj euforija ne vede u krivom smjeru. Da budemo strpljivi, ponizni, skromni u tom našem svemu što smo napravili i da vjerujemo u sebe. Nikoga nismo podcijenili, nikoga nismo ostavili bez respekta, ali smo najviše vjerovali u sebe, u svoj rezultat, u svoj uspjeh, u svoje kvalitete, a sve druge poštovali. I onda uslijeduje taj jedan arsenal, mogu tako reći, svih tih priznanja i vama i Luki Modriću, nova prezentacija cijele Hrvatske. Pa, na najljepši način. Sigurno da je godina bila godina hrvatskog sporta, možda i najbolja godina hrvatskog sporta, ali nogometa sigurno. Nikad Hrvatska nije imala ovakvu nogometnu godinu, gdje je Hrvatska bila druga u svijetu. Mlada reprezentacija se plasirala na europsko prvenstvo. Dinamo ide u Europu na proljeće i na kraju Luka Modrić. Čovjek osvoji sve što se može osvojiti, što nije pošlo ni jednom nogometašu za nogom, za rukom, ni Messi, ni Ronaldo. Sasvim zasluženo, najbolji igrač svijeta, najbolji igrač Europe, najbolji igrač svjetskog prvenstva, zlatna lopta, nema se što više osvojiti. I Hrvatska od 4 milijuna ljudi postane najveća, najmoćnija sila nogometa. Znači da se može. Treba vjerovati. Predlažem samo kratak odmor uz reklamne poruke pa se vraćamo našoj emisiji. Tsunami niskih cijena koju svijet nije doživio. Veliki izbor papirne konfekcije, dječjih pelena, higijenskih uložaka i pasta za rat, tjestenine, gondola. U trgovinama Patričar cijene bez konkurencije u Hrvatskoj. U srcu uzgajališta visokotrofejnih grla jelena lobatara i muflona i obitavalištu srna i divljih svinja, u prelijepom okružju stoljetnih hrastika, izdiže se lovački dom Kunjevci. Pogodan za obiteljske izlete, lovno streljaštvo i komercijalni lov. Ovaj luksuzno opremljen mini hotel nudi lovačke i slavonske specijalitete. Dođite i osjetite svim čulima. Gradite, renovirate ili samo mijenjate stolariju? Onda ste na pravoj adresi. Grad Eksport, desetljećima vodeći proizvođač PVC prozora i vrata, kao i dekorativnih panela za ulazna vrata od PVC-a, aluminija i HPL-a. Grad Eksport. Prvoklasni materijali iz slavonskih šuma jamče vam vrhunsku kvalitetu. Namještaj za poslovno i kućno okruženje, dizajn po mjerama i željama kupaca. U ponudi imamo i opremanje objekata, kalupe i parkete. Sve što zamislite možete pronaći kod nas. Vaša Twin drvna industrija. Poštovani gledatelji, vraćamo se u presicu. Vaš i naš gost, hrvatski nogometni izbornik Zlatko Dalić. Ostanite s nama, još bi imali puno toga za pričati. No, gospodine Daliću, zadržat ću se malo, prije reklama smo govorili evo o svim tim silnim svjetskim priznanjima. Kako je sudjelovati na tim gala nekakvim svečanostima u organizaciji FIFA ili, mislim, stvarno to je onako... Pa mi glamur na nekoj svjetskoj razini. Sebe ne cijenimo dovoljno, ne respektiramo dovoljno i onda kad se pojavimo na takvim nekim gala svečanostima, ceremonijama, malo nam je neugodno. Kako mi da smo tu, što mi, ali kad pogledamo što smo napravili, pa nama je tamo bilo mjesto. Svima nama je hrvatskoj reprezentaciji, Luki Modriću, velikom izborniku, velike stvari se događaju. Odjedanput ste u društvu najvećih nogometnih svjetskih imena, u društvu Maradone, u društvu Pelea, Messija, svih tih sportskih veličina. I jedna Hrvatska, jedan Luka Modrić, jedan Zlatko Dalić, s njima ravnopravni, borimo se za najboljeg na svijetu. I nema ništa ljepše od toga kad ti znaš da si ti za svojom državom to napravio,
došao da svi cijene, svi poštuju. Luka Modrić je bio tri puta prvak Europe sa Realom, tri puta svjetski klubski prvak i nije bio najbolji igrač. Ali ove godine kad je došla reprezentacija, on je postao najbolji zasluženo svjetski igrač, dakle uz pomoć i kluba i reprezentacije. Iako ste cijeli život u tom nogometnom svijetu, evo sad ste spomenuli neka imena koje ste vjerujem prvi put uživo vidjeli, što god to značilo, ali to je ipak recimo događaj koji se pamti. Pa točno, i kad ti si u tom društvu... I sad ste im uzbok njima, znači niste vi tamo negdje iz publike. Kad ste vi njima uzbok, kad ste njima ravnopravni, onda možete da ste nešto uspjeli. Tako je. Ono što možemo reći za vas sada osobno, to je da ste često gosti, znači nije sad samo ova promocija knjiga, to su razna predavanja, ali nije to samo u Hrvatskoj. Ljudi iz svijeta su prepoznali tu vašu osobnost i to što ste dali reprezentaciji. Ja znam recimo za neka predavanja na Milanskoj burzi ili tako nešto slično, vi ćete sigurno reći još puno njih. Pa zato što nitko u svijetu ne može vjerovati da je Hrvatska od 4 milijuna stanovnika bila u finalu svjetskog nogometnog prvenstva. Što se desilo, šta smo mi napravili da smo mi došli do finala svjetskog prvenstva, a mnogo veće sile zemlje su ispale. I njima to nije bilo jasno, pa su oni htjeli na taj način da im to netko objasni i prezentira što smo mi napravili. Pa ja isto govorim, što govorim i nama, nismo samo stvari pojednostavili, nismo pravili atomsku fiziku od nogometa, nego samo smo stvari pojednostavili, igrali sa srcem, igrali za svoju domovinu i na taj način napravili taj dobar rezultat. Stalno su to nekakve poze, promocije, predavanja, ali meni je toga zaista malo puno i nisam na to naviknut i to mi ne odgovara. Ali dobro, jedno je pričati u nekom sportskom miljeu, a drugo je kad vi imate pred sobom nekakve bankarske stručnjake, kad imate ono stvarno ljude iz druge branše. Ali u biti svima isti posao, ti si neki menadžer, ti vodiš neku grupu ljudi i način na koji si doveo do nečega, što si napravio, kako si odlučivao, sve se to svodi na isto. Ovo je nogomet, ovo je banka, ovo je drugi biznis, ovo je drugi segment, ali je u biti vodiš ljude, radiš sa ljudima, upravljaš sa ljudima da bi oni napravili rezultat i u biti se svodi na isto. Kad se vraćate konkretnom poslu, to je sad vrlo brzo. Moram se okrenuti kvalifikacijama koje kreću u ožujku, moramo biti na to spremni, napraviti ono što je nama cilj, a to je da se plasiramo na Europsko prvenstvo. Nakon svjetskog prvenstva uspjeha, obično nismo nakon velikog takmičenja išli na iduće, to se desilo 1998. u Francuskoj, nismo išli kasnije na evropsko prvenstvo, pa 2008. nismo išli na svjetsko prvenstvo, dakle moramo biti jako, jako oprezni, mi smo favoriti naše grupe, mi smo vice prvaci svijeta, tako to moramo prihvatiti, to moramo reći, ne smijemo se ničega kriti, favoriti jesmo i moramo to napraviti i to je moj cilj, plasman Hrvatske na Europsko prvenstvo. Da. Ima li možda nekakvih izgleda za povratak Mandžukića u reprezentaciju, naravno? Pa nema potrebe o tome govoriti. Oni su donesli svoje odluke, ja sam odluke ispoštovao, podržao i nema potrebe da mrzim s tim stvarima. Jako puno nam fali ti igrači koji su otišli, Ćorluka i Mandžukić i Subašić. Ja bih volio da su oni tu s nama, nisu i idemo dalje. Da, nije to samo stvar i terena, to je i ona pozadinska, pretpostavljam. Mi smo bili jedna grupa, jedna obitelj, on će faliti sigurno u tome, ali nema ih, moramo s prijateljima koji dolaze i to je tako u životu. Netko ode, neko dođe, otići ja, otići neko drugi, dolazi drugi, to je tako, to mora tako prihvatiti. A imate mladih iznenađenja od Brekala, ne znam, znači uvijek negdje možda neki novi Luka se skriva. Pa Hrvatska uvijek ima talentirane igrače, sposobne igrače koje mogu napraviti, mi smo takva nacija, jer ako gledamo mi po infrastrukturi, po uvjetima, po novcima, onda mi ne bili među prvi sto u svijetu. Ali ako gledamo talent, ako gledamo našu upornost, naš prkos, naš motiv, mi smo prvi u svijetu. I što pravimo iz ničega, to je čudo. I uvijek će doći neki novi Luka, neki novi Mandžukić i mi u to moramo vjerovati, u to moramo to moramo poštovati i Hrvatska će biti dobra. Je li još uvijek ne komentirate ulogu Mamića u hrvatskom nogometu? Nemate potrebu.
ja imam svoj posao, ne bavim se drugim stvarima, ne komentiram druge stvari. Dobro, Čiro, Miroslav Blažević Čiro je rekao zapravo da u nogometu ništa nije lako, pa ni sada ove kvalifikacije koje nam slijede, bez obzira što nam se možda čini da smo bili sretnici u izvlačenju. Nismo mi bili sretnici, igramo protiv Mađarske, Slovačke, Velsa, sve tri reprezentacije su bile prije 2 godine prošle grupu u Evropskom prvenstvu, dakle bili su učesnici Evropskog prvenstva, Velsa je bio u polufinalu. I grupa nije nimalo naivna, ali ponovit ću, rekao sam opet, mi moramo biti i prihvatiti ulogu favorita, favoriti jesmo. I mi smo Hrvatska, mi smo drugi u svijetu i tako se moramo postaviti. A sigurno vam je sad teže nego da ste, da nije bilo ovoga sada srebra s te pozicije, naravno. Ali s druge strane lakše, naravno. Mi smo meta svakome sada, mi smo drugi na svijetu i svak hoće nas pobijediti, hoće nas dobiti. I sad je Hrvatska svima interesantna i svi igrali protiv nas, svi nas pobijedili, dokazivali se. Ali to je tako, mi smo to napravili, podigli smo ljestvicu jako visoko. Da. Dobro, na vama je velika odgovornost, sami ste rekli. Kako idemo pre na kraju emisije, samo možda još neku rečenicu. Otišli ste dosta mladi iz roditeljske kuće. Što je ono što ste ponijeli sa sobom i što je uvijek negdje prisutno? Pa sve ovo što ja sad imam, što ja prezentiram, kako ja radim, kako ja djelim, sam donio od svojih roditelja, svoje kuće. I mislim, to je taj odgoj i ja sam stalno govorio da sam otišao u svijet mlad, sam borio se i stvarao svoju situaciju, a uvijek to ostane što poneseš od doma, iz te svoje okoline i uvijek je taj kućni odgoj i ono što je naučio kao dijete, ostaje u tebi. I onda na kraju mi sami izgrađujemo svoj put na ovakav, onakav način, ali uvijek moraš znati od kud si pošao, od kud si krenuo, od kud potičeš i šta ti je bila ideja vodilja, mi se vode u životu. Ja kad sam otišao od kuće, moja vodilja ideja je bila samo da se ne vratim kući. Ne da mi nije lijepo, ne da neću, nego jednostavno, ako se vratim kući, znači nisam uspio. Niste uspjeli, no? Drugo je bilo da ne osramotim svoje roditelje koji su mi dali sve u život koliko su mogli u toj situaciji, koji se borili za mene, pustili me u svijet i samo da idem sramotio, da napravim nešto negativno. I na kraju me vodilo me da uspijem u životu i borio se iz dana u dan, imao težak put, ništa nisam dobio na dlanu. Ovo sada što ja pogledam, to izgleda sjajno, ali moj put je bio težak, nitko ne zna koliko sam ja se mučio, koliko sam ja borio u tuđem svijetu. 7 godina odvojen od obitelji, puno izazova, puno zamki, puno problema. I ne dam da mi bilo tko sad to oduzme, jer sam sve napravio svojim teškim radom i sve sam. Ništa nisam dobio na dlanu, niko me nije negdje stavio jer sam nekom nešto bio dužan, jer sam nekom nešto trebao raditi, nego samo jer sam to zaslužio, zavrijedio. I zato u mojoj knjizi ima naslov Zašto baš ja, dragi Bože? Pa, jer sam to zaslužio. Da. Često spominjete dragog Boga, znači često ističete vjeru kao evo jedan oslonac u svome životu. Moji prvi susjedi u Rimu su fratri, crkva. Ja sam odgojen u tom duhu, ja sam vjernik, ja sam katolik i ja se to nikad nisam sramio bojao reći. I to je moj put i ja to živim. Ja to svoj obitelji provodim. Nisam ja sad ekstreman, ja to živim, odem u crkvu, vjerujem da u Boga, pomolim se, prekrstim se, krunicam u džepu i zašto bi to nekom smetalo bilo nešto negativnoga. Ja nikad nijednu poruku nisam poslao negativnu, lošu ili protiv nekoga. I to je moj put i to je moja vjera i kažem, sve što sam napravio u životu, hvala dragom Bogu na obitelji. Imate neki ritual prije utakmice, poslije utakmice, nešto čega se držite, nevezano je li u kontekstu ovog sad što ste rekli ili nije? Ne mora to biti prazno vjer, ako neko nosi iste čarape ili istu košulju. Svoje stvari koje to drži za sebe i nisam ja sad da se ja držim ti prazno vjer.
Ima stvari koje ja radim, koje su moje ključne rituale, ali to je moja svakodnevnica. Gospodine Daliću, idemo evo na sam kraj emisije. Puno je toga ispričano svih ovih mjeseci. Ima li nešto što možda vi želite reći, a što niste nikad rekli, ili nešto što mislite da je bitno, a da se stalno stavlja u drugi plan? Pa nema kod mene puno tih zagonetkih tih stvari. Ono što je najvažnije, što ja želim da ostanem normalan, da ostanem kako sam bio prije. A nije lako? Nije lako čovjeka prebaci uočno te stvari, ali ja pokušavam biti čvrsto na zemlji. I ja znam da neće biti uvijek ovako sjajno, neće biti uvijek pljesak, neće biti uvijek euforija, neće biti uvijek kapšanje. Doće nekad i loše stvari porazi i čovjek se mora znati dosti u njima. Zato ja govorim, treba biti dostojanstven i u porazu i u pobjedi. Tako je. Evo, na samom kraju doista hvala vama, hvala svim vatrenima i svima onima koji su doprinijeli da doista Hrvatska prodiše jednim drugim, mogu tako reći, ritmom. Nadamo se evo, da neće samo taj ritam ostati tako dobar u sportu. Pa dobro, sportaši smo imali puno toga i pošto je najstroga dijela, nadam ćemo staviti tako i ovu godinu u cijelom sportu, da će Hrvatski igrači uživati u pobjedama hrvatskih sportaša. Da ćemo biti mi ti koji ćemo prenositi u Hrvatske i pozitivu i čini se da Hrvatska bude ponosna i sretna i najbolja najuspješnija na svijetu. Da, i sad poruka rukometašima, ovo još neko... Jednostavno da nastave ovako, da idu dobro, korak po korak, vjeruju u sebe, zajedništvo, ponizno, skromno i tako mogu je rezultati. Tako nas je tako nastaviti, imaju kvalitetu, a mi moramo dati im punu podršku i biti njihovi navijači. I neka se ponovi ljeto, neka se ponovi finale, pa neka budu prvaci. Poruka djeci, puno je djece bilo večeras, puno je oni koji vole sport i nogomet. Pa poruka djeci je poslana i oni su je primili fantastično. Prije svjetskog prvenstva stavljaju djecu u školi, po gradu, po selu, da igraju u dresu u Barcelona i Reala i nosi su školu. A sada svako dijete nosi hrvatski dres, sa ponosom ga nosi i hrvatski dres vam nema djeca kupiti. I to je poruka djeci koju su oni prihvatila. Shvatili su da što znači Hrvatska, što znači domovina, što znači ljubav, što znači ide svoju domovinu. I to možda sada najbolje prezentiraju djeca. Jer najviše je poruka od djece i na treningu je sigurno 30% djece u svim normalnim školama. I to je bila poruka najsjajnija koju djeca prihvatila. Hvala vam lijepo za ovaj razgovor, puno uspjeha u daljem radu i privatnim poslovima. Hvala i vama. Poštovani gledatelji, hvala što ste bili s nama još jedne presici. Pozivamo vas i sljedećeg tjedna u isto vrijeme. Poštovanje.